puta za zadnjih dva mjeseca, tri, dakle, tražio stanku u Hrvatskom saboru u svezi stanja s imunološkim zavodom. Naime, kao liječnik i kao ratni liječnik u ratnoj bolnici u Slavonskom Brodu i drugdje, dakle, na terenu, ne da sam imao dobra iskustva, nego smo nikada nismo bili nesigurni ni u naš transfuziološki sustav, niti u sustav imunološkog zavoda koji je proizvodio i cjepiva i krvne derivate za medicinsku upotrebu. Dakle, ta ustanova je u ratno vrijeme, dakle, zajedno sa Zavodom za transfuziju, bila dakle, jedan osnov, jedan temelj, jedna sigurnost našim braniteljima i cijelom našem sustavu u ratu. Ali također i u miru smo imali uvijek osigurane pričuve krvnih pripravaka u dovoljnim količinama. Od kuda to proizlazi? Proizlazi od naših sustava dobrovoljnog darivanja krvi. Od kojih, dakle, od dobrovoljnog darivatelja krvi, dakle, plazma i ostalo ide u imunološki zavod na obradu i preradu i, dakle, ovim načinom na koji je kolega Marić govorio, eventualnim odlaskom u stečaj ili ulaskom u privatne ruke imunološkog zavoda, dolazi do toga da će se naš dobrovoljni darivatelj krvi ubijeti, pa za koga mi to dajemo krv? Dakle, opast će sasvim sigurno entuzijazam darovatelja krvi. Hoćemo li morati mijeti cijeli sustav koji odlično funkcionira, kao i transplantacijski sustav u Republici Hrvatskoj, najbolji sustav, kao i ovaj, kao i darivanje krvi. Danas imamo veliki broj darovatelja krvi, imamo osigurane, dakle, osiguranu krv i za Zavod za transfuziju i za imunološki zavod. Sada, ukoliko netko planira dati imunološki zavod u privatne ruke, ili ga, da kažem ovako, narod spriječa rasprađokati, što će misliti naši dobrovoljni darovatelji krvi? Što će, hoće li oni takvim istim entuzijazmom, voljom, željom, marom, dakle, i to besplatno, dakle, bez jedne kune, i dalje darovati krv za nekoga ko će se privatno, dakle, bogatiti na djelatnošću kojom se bavi imunološki zavod, a ta djelatnost je i stup i državne medicine, dakle, cijelog zdravstva Republike Hrvatske. Ja ne znam zaista što ova vlada misli, ima li ona to uopće na umu, ili razmišlja ona o tim darovateljima, o sustavu darivanja krvi koji je danas u Hrvatskoj dobrovoljan, dakle, besplatan, zahvaljujući našim građanima. Osim toga, ako je činjenica da je 40.000 građana sudjeluje u akciji, dakle, vizije Kroatike, onda je to isto zapravo veliki dio hrvatskog naroda koji je se uključio u tu akciju. Ne znam zašto, ako je DUDI već dao pozitivno mišljenje kao koji govori da je vizija Kroatika validan, dakle, kupac za dionica imunološkog zavoda, zašto vlada odgovara? To je, istina je voda duboka i mislim da je upravo ono što je gospodin Hrg rekao u početku, da se radi o nekim, blago rečeno, nesporazumima u vladi, u Kukuriku koaliciji. Hvala gospodin Grubišić, gospodin Lesar.